Dobar dan, dragi učenici, dobrodošli u video lekciju iz latinskog jezika. Ova je video lekcija namijenjena učenicima prvih razreda srednjih škola u dvogodišnjem učenju latinskog jezika. Moje ime je Ana Čelik, a danas ćemo reći nešto o božićnim pjesmama na latinskom jeziku. Ishodi koje biste trebali ostvariti na razini današnjih aktivnosti su sljedeći. Trebali biste moći objasniti porijeklo Božića, trebali biste moći opisati pojam himan u kršćanstvu i navesti neke božićne pjesme na latinskom jeziku i trebali biste moći prepričati sadržaj božićne pjesme koju ćemo mi čitati, a zove se Adeste Fideles. U svakom trenutku možete zaustaviti video kako biste zabilježili ono što vam je potrebno, a za praćenje današnje video lekcije bit će vam potrebna bilježnica, olovka i latinsko-hrvatski rječnik. Vaš današnji prvi zadatak je da samostalno istražite nešto o Božiću, odnosno otvorite ovdje ove dvije navedene poveznice, pročitajte materijal koji se ondje nalazi, a zatim odgovorite na ovdje postavljena pitanja. Dakle, koji je sinonim za došašće i od koje latinske riječi on dolazi? Što simboliziraju četiri svijeće na adventskom vijencu? U kojem je stoljeću dan rođenja Isusa Krista uveden kao blagdan u Rimu? Što je za antičke Rimljane predstavljao dan 25. prosinac i kada završava ciklus božićnih običaja. Vjerujem da ste uspješno pronašli sve odgovore, no ajmo provjeriti. Dakle, advent je sinonim za došašće, a dolazi od latinske riječi adventus, što znači dolazak. To je vrijeme pripreme za blagdan Božića. Četiri svijeće na adventskom vijencu simboliziraju četiri nedjelje u došašću. U kojem je stoljeću dan rođenja Isusa Krista uveden kao blagdan u Rimu? Kao blagdan uveden je u Rimu u 6. stoljeću. Za antičke Rimljane 25. prosinac je bio dan sunca, dan kada dani postaju duži i sunce potiskuje tminu, te ujedno i svečani početak novog života u prirodi. Kada završava ciklus božićnih običaja? Ciklus božićnih običaja završava na tri kralja. Prije nego krenemo na naše božićne pjesme na latinskom jeziku, potrebno je reći što je to himan. Himan je vrsta pjesme koja je obično religioznog sadržaja. To je univerzalna obredna forma slavlja koju nalazimo u različitim religijskim i kulturalnim tradicijama svetoga. Kao što sama riječ kaže, himan označuje pjesmu hvale čiji iskon valja potražiti u okviru religijske ritualne prakse. Himni su zapravo slaviteljski zazivi čija je uloga produhovljena preobrazba onih koji pjevaju i koji pjevajući navještaju neki događaj. U njima kršćanska zajednica gleda velike simbole događaja, metafore vjere, pripovijeda spasinski navještaj radosne vijesti, navještaj koji preobražava vjerujuće unoseći ih u okrilje slave. Pjevanje himana naziva se himnodija, zbirka himana naziva se himnal, a osoba koja se bavi i proučava himne naziva se himnolog. Himni u kršćanstvu često imaju posebnu temu povezanu s razdobljem liturgijske godine ili s nekim određenim blagdanom kao što je Božić, Uskrs i sl. Pjesma koju ćemo mi danas slušati i čitati naziva se Adeste Fideles. Ajmo ju najprije zajedno pročitati. Adeste Fideles, leti triumfantes, venite, venite in Betlehem. Natum videte, regem angelorum, venite adoremus dominum. Deum de Deo, lumen de lumine, gestant poele viscera, deum verum, genitum non factum, venite adoremus dominum. Sada zaustavite ovaj video i pročitajte još jednom sami ovu pjesmu tradicionalnim izgovorom. Ovdje imamo pred nama neka pitanja koja nam omogućavaju da vidimo jesmo li razumjeli tekst pjesme, odnosno o čemu pjesma govori. Dakle, kakve bi vjernici trebali pristupiti, kamo bi vjernici trebali doći, koga bi vjernici trebali vidjeti i kakav je Bog koji se spominje u pjesmi. Sada se vratite na naš polazni tekst, odnosno na našu pjesmu Adeste Fideles,
i pokušajte pronaći dijelove, odnosno stihove koji odgovaraju na ovdje postavljena pitanja. Nadam se da ste uz pomoć latinsko-hrvatskog rječnika i pratećih komentara iz teksta uspjeli razumjeti naš tekst. Ajmo provjeriti. Dakle, kakvi bi vjernici trebali pristupiti? Adeste fideles, leti triumfantes. Pristupite vjerni, sretni, oni koji slave. Kamo bi trebali vjernici doći? Venite, venite in Betlehem. Dođite, dođite u Betlehem. Koga bi vjernici trebali vidjeti? Natum videte regem angelorum. Vidite rođenoga kralja, angelorum, anđela. Kakav je Bog koji se spominje u pjesmi? Deum de Deo, lumen de lumine, deum verum, genitum non factum. Deum de Deo, Bog od Boga, lumen de lumine, svjetlo od svjetla. Deum verum, pravoga Boga, genitum non factum, rođenoga, ne stvorenoga. Prethodno čitane dvije kitice iz naše pjesme Adeste Fideles nisu ujedno i jedine kitice. Naša božićna pjesma Adeste Fideles sadrži još kitica. Vaš je zadatak da sada, putem ovih poveznica, preslušate različite verzije od različitih izvođača pjesmu Adeste Fideles na latinskom. A također, na zadnjoj poveznici imate jednu verziju te pjesme od suvremene pjevačice. Pjesma koju smo mi prethodno čitali i slušali, Adeste Fideles, nije jedina pjesma na latinskom jeziku koja je vezana uz Božić. Ima ih još, a ovdje su vam navedene samo neke. Vaš je zadatak da otvorite navedene poveznice i poslušate još neke božićne pjesme na latinskom jeziku. Zanemarite neke greške koje se mogu pojaviti u jeziku i uživajte u duhu Božića. I došli smo do kraja današnjeg sata latinskog jezika. Za domaću zadaću prevedite naslove svih spomenutih latinskih pjesama na hrvatski jezik. Do iduće video lekcije, lijep pozdrav!